Početkom 17. stoljeća jedna jabuka simbolično označava početak nove ere u ljudskoj povijesti, doba znanstvene revolucije. Doba je to u kojem su se stvorile revolucionarne ideje, pogotovo na području prirodnih znanosti, koji su bile svojevrstan presedan na dotadašnje shvaćanje svijeta. Shvaćanje svijeta odvojilo se od religije i filozofije i tu je počela bitka. Znanost protiv religije. Nezahvalna je to bitka u kojoj nema zapravo pobjednika. Znanost ponekad preuzima osobine religije i filozofije, a istovremeno se grčevito pokušava boriti s njima. Za potrebe ovog videa uzeo sam dio tih osobina koje zajednički možemo staviti u jednu grupu zvanu scientizam. Ok, sigurno se pitate što je to scientizam. Pa, dozvolite mi da objasnim. Hrvatska enciklopedija kaže da je scientizam ideologija koja uzdiže znanost iznad ostalih tumačenja života, odnosno uzdizanje prirodnih nad društvenim znanostima. Vjerojatno vam još uvijek nije baš kristalno jasno što je to scientizam, jer naravno kao i sa svakim kontroverznim pojmom postojalo je mnogo definicija kroz povijest. Karl Popper, jedan od najutjecajnijih filozofa znanosti 20. stoljeća, definirao je scientizam kao približavanje onoga što se općenito pogrešno smatra metodom znanosti prema pravoj znanosti. I tu sad već vidimo naznake onoga što je scientizam zapravo. Michael Shenmark je u svom dijelu What is Scientism otišao malo dalje od Popperove teorije te umjesto jedne univerzalne definicije podijelio scientizam ovako nekako. Te svakoj stavci dao posebnu definiciju. Kao što vidite, podjela je detaljna, ali u suštini Sternmark je podijelio scientizam na onaj unutar znanstvene zajednice i na onaj van znanstvene zajednice. U opisu videa možete pronaći link na originalni Sternmarkov rad i tamo možete detaljnije prečitati što svaka od ovih stavki znači. Ali, za potrebe ovog videa mi ćemo se fokusirati isključivo na epistemološki scientizam. Sternberg definira epistemološki scientizam kao tvrdnju da je jedina stvarnost koju možemo znati ona kojoj znanost ima pristup. U igru ulaze znanstvenici sa sveučilišta u Helsinki koji prihvaćaju Sternbergovu definiciju epistemološkog scientizma, ali kažu da ipak i njega treba podijeliti. Mislim da vam je sad jasnije zašto je scientizam kontroverzan pojam, previše podjela. I možemo nastaviti niz definiciju za definicijom, ali mislim da bi se trebali fokusirati na jedno bitnije pitanje. Kako prepoznati scientizam? Sad kad znamo otprilike što je scientizam, prebacit ćemo se na bitnije pitanje kako ga prepoznati. U pomoć oko prepoznavanja scientizma dolazi nam britanska filozofkinja Susan Heck koja je izdvojila 6 znakova scientizma koje možemo primijetiti u svijetu oko nas. Ovih 6 znakova možda ne obuhvaća cijeli scientizam, ali su ovo znakovi koji se najčešće pojavljuju u stvarnom svijetu. Siguran sam da ste neke od njih i sami primijetili, ali da ne duljim dalje, krenimo. Prvi znak koji je Susan Heck izdvojila je kad se pojmovi poput znanost, znanstveno i znanstvenik uzimaju zdravo za gotovo. To najviše možemo primijetiti u oglašavanju gdje se te riječi dodaju da bi se pokazala određena superiornost nad drugim proizvodima i sl. Odnosno jednostavno da bi se proizvod bolje prodao. Drugi znak je uporaba tehničke terminologije, grafova, statistika, tablica, skupih instrumenata i sl. Bez obzira koliko je njihova uporaba stvarno korisna. Najčešće se to događa u humanističkim znanostima, gdje znanstvenici preuzimaju metode fizičara ili matematičara samo da bi ono što tvrde bilo uvjerljivije. Treći znak je preokupacija oko kriterija onoga što je zapravo znanstveno od onoga što nije. To je problem koji se javlja od pojave znanosti, ali trenutno je možda najveći do sada. Informacije, kako znanstvene, tako i one neznanstvene, šire se najbrže do sada u ljudskoj povijesti, te je samim time i teže povući neku granicu između njih. Dosta toga je blizu te linije, te je nama običnim ljudima dosta teško shvatiti što pripada na koju stranu. Četvrto. Ideja da se stvarno znanstveno istraživanje razlikuje od ostalih vrsta znanstvenog istraživanja isključivo radi korištenja znanstvene metode, iako ne postoji stvarni konsenzus što sama znanstvena metoda je zapravo. Neki će reći da do istine dolazimo indukcijom, neki dedukcijom, neki teoretskim odlukama, ali činjenica je da svaka znanstvena grana ima neke svoje metode kako dolazi do zaključaka. Zato je sasvim nepotrebno tražiti jednu univerzalnu znanstvenu metodu koju bi koristile sve znanosti. Peti znak je korištenje znanosti za odgovore na pitanja van same znanosti.
Ok, da objasnim. Rezultati znanstvenog istraživanja nam mogu dati neke informacije o sredstvima koje dovode do nekog cilja, ali nam ne govore koji bi to cilj zapravo trebao biti. Konkretnije, problem je kada se ti znanstveni rezultati automatski povezuju s ciljem. Tu može doći do lobiranja, neiskrenog istraživanja, cherry pickinga i slično, što može imati ogromne posljedice na naše društvo. Šesti znak je ocjenjivanje onoga što nije znanstveno. Točnije, pretpostavljanje da je znanstveno istraživanje samo po sebi bolje od svih drugih vrsta istraživanja. To je pretpostavka da je znanost inherentno vrijednija od, na primjer, književnosti, glazbe, slikarstva i sl. Ok, možemo prepoznati scijentizam, ali što s tim? Pa ja sam ovaj video napravio kao odgovor na to pitanje, pa što se mene tiče. Ono što sam ja odlučio napraviti u toj situaciji je napraviti ovaj video. Susreo sam se s nekim od ovih znakova, počeo istraživati i došao sam do pojma scijentizma. Neke od ovih znakova sam počeo primjećivati na sebi i nije bilo nimalo ugodno. Iako ta realizacija nije ugodna, postoji uvijek nešto što možete napraviti. Informirajte se najbolje što možete. Priznajte kad ste u krivu. Priznajte da sama znanost može biti u krivu. Možete ukazivati na probleme u i oko znanosti, ali nemojte odmah krenuti odgovarati na Facebook komentare jer može biti apsolutno kontraproduktivno. Krenite sa sobom prvo, to vam je najlakše. I to bi bilo to za danas. Jeste li i vi nekada primijetili neke od ovih znakova? Jeste ih možda kao i ja primijetili na samom sebi? Pun mi je mozak ove teme zadnjih 6 mjeseci i stvarno bih htio čuti druga mišljenja. Tako da slobodno ostavite komentar ispod i krenimo s raspravom. Naravno, nemojte zaboraviti stisnuti da vam se video sviđa i pretplatite se na kanal. Znam da me nije bilo dugo, ali upravo ovaj video je razlog zašto me nije bilo dugo, ali I am back. Imam puno ideja, kao što vidite, neke sam već implementirao, neke ću u nadolazećim videima, tako da stisnite taj subscribe i ono najbitnije, ostanite radoznali.